Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Kao što je Otac ljubio mene, tako sam ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Hvaljeni si Marija, dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. Neka te Gospodin blagoslovi u sili i snazi svoje riječi, koja nam danas progovara na osobit način i poziva nas da ostanemo s Isusom. Da bismo ostali s Isusom, najprije treba započeti dublji odnos povezanosti s njime, pustiti ga u svoj život. Često se dogodi da mi doživimo iskustvo Božje ljubavi, Božje prisutnosti, da nam Gospodin da jednu veliku milost, jedno početno oduševljenje, pokaže nam koliko je lijepo biti s njime, dotakne naše srce koje možda ono gori od njegove ljubavi, možda i proplaćemo od milosti, ali kasnije dođu i neke teškoće, duhovne suhoće, pustinje, kada Boga ne osjećamo, životni križevi različiti, pa možda nekad i protivštine ovoga svijeta, i onda nam nije lako ostati s Isusom. Mi bismo, vjerujem, svi vrlo rado ostali s njime kad bismo uvijek osjećali njegovu ljubav, njegovu prisutnost i kako je lijepo biti s njime. Uistinu je lijepo biti s njime, ali i onda kada to ne osjećamo. To je lijepo jer nam tada raste vjera, to je lijepo jer nam tada se pročišćuje nakana našega srca, pročišćuje se naša ljubav i upravo u tim teškoćama rastemo. Učimo se pravoj ljubavi koja je postojana, odnosno ustrajna, i Gospodin nas upravo na to poziva. Ostanite u mojoj ljubavi. Nije bitno kakav ti je kontekst života, da li Boga osjećaš u tom trenutku ili ne osjećaš, da li imaš neke teškoće, izazove, protivštine, ostani s Isusom. Jer On ostaje uvijek s tobom. Gospodin vjeran ostaje, želi da i mi ostanemo s njime i da produbljujemo svoj odnos s njime. Neka te Gospodin potakne upravo na to. Da ostvariš dublji odnos s njime, da ostaneš u tom odnosu i da se taj odnos svakim danom sve više produbljuje i biva postojan i ustrajan. Prava ljubav jest postojana i ustrajna. I Gospodin će nam dati snagu da možemo biti vjerni i njegove riječi, njegovom nauku, onome na što nas Isus poziva. Kako da živimo i služimo njemu, crkvi i svijetu. Otvori svoje srce snažnije za Isusa i primaj njega živoga u Euharistiji kad god to možeš. To je najsnažnija molitva. I najlakše ćemo ostati u Božjoj ljubavi ako se često ispovjedamo i pričešćujemo, primamo njega živoga kao dar koji onda naš život preobražava, mijenja i sve više suobličuje samome sebi. Blagujući Euharistiju, sve dublje postajemo povezani s Isusom i preobraženi u njegovo dijete, u njegovu sliku. Postajemo djeca očeva po Isusu Kristu i njemu slični. I kao takvi onda možemo ustrajati na putu svetosti, na ovome životnom putu koji često puta nije jednostavan, ali mi ćemo i kroz teškoće onda ići radosnim duhom, kao što su to činili i mnogi sveci prije nas. Sveti Dominik je često radosno pjevao dok je pješačio kilometre i kilometre prije 800 godina, i to je prekrasno.
Podnosio je i žegu dana i razne teškoće i umor radosno. Pjevao je radosno Isusom. Sveti Don Bosco rekao je svojim mladićima: radujte se jer đavao se boji radosnih ljudi, i to je uistinu tako. Đavao ne razumije ljubav i radost i on se povlači. Tug je duša jednostavna, slobodna, radosna, ispunjena Bogom, on bježi jer ga to iritira i nema vlast nad takvom osobom. Svako dobro, Boži blagoslov, ostani u Isusu, raduj se u njemu i prati projekt Pod smokvom.